Zahvaljujući pripadnicima MUP-a u pucnjavi nije bilo povrijeđenih, niti je pričinjena veća materijalna šteta. Muškarca koji je u 2 navrata pucao u gradu priveli su pripadnici policije. S obzirom na to da je riječ o psihičkom bolesniku koji je liječen na psihijatriji, iz policije još nisu sigurni kako će sa njim postupati. Riječ je o punoljetnoj muškoj osobi koja je duševni bolesnik. Ispalio je nekoliko hitaca iz vatrenog oružja, prvo u ulici Leopolda Mandića, a zatim i na drugom lokalitetu, u Splitskoj ulici. Niko nije povrijeđen jer je pucao u tlo i zrak. Obje pucnjave dogodile su se u centru grada, jedna u neposrednoj blizini vrtića, a druga u blizini igrališta za djecu. Mnogo je i očevidaca. Nisam ja brojio 10. Kako je to ima veze? Sad je ovo nispucao metaka, nije bilo više i otišlo što je. I ovdje smo stajali, ovdje smo bili, ništa nismo. Morao je 10-ak bila pucjeva. Vidio sam da ispod onoga drveta, ali nije pucao u ljude, već je u zrak. Pucao neki čovjek, nešto nije zdrav bio, nosio i automat i ovo, kako govore, pištolj i bomba. Česte pucnjave u Bosni i Hercegovini postaju sve veći problem za sigurnost naših građana. Stručnjaci kažu da je situacija alarmantna. Više nije ni 5 do 12, nego 12:05 i mislim da treba posegnuti za svim, pa i onim najradikalnijim mjerama, za sve one koji nemaju šta da kriju, a to neće biti problem. Znači, apsolutno racija, apsolutno pretresi i javnog i privatnog prostora i to je jedini način da dovedemo taj kriminalitet i ovu ovakvu, da kažem, suludu situaciju u kojoj se naše građanstvo nalazimo na neku normalnu mjeru. Iako je u toku kaznena obrada privedenog muškarca koji je pucao u Mostaru, šta će biti sa njim, policija i tužilaštvo odlučit će naknadno, jer je riječ o psihičkom bolesniku.